izvolite. Hvala lijepa poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, uvažene kolegice i kolege, saborske zastupnice i zastupnici. U ime HSS-a sam tražio pauzu kako bi zatražio da u Hrvatskoj da se potpiše svojevrsno primirje. Naime, mi srljamo iz rata u rat, tako da vodimo još uvijek Domovinski rat, još tu nismo razriješili očito, vodimo još uvijek Drugi svjetski rat, u očekivanju smo da uskoro počne ponovno i Prvi svjetski rat, a u zadnjih nekoliko dana imamo mali, tihi, noćni blogerski rat. Mislim da je hrvatskoj javnosti dosta ovih zavrzlama i ovih priča oko Agrokora i ovoga svega što se događa, ovih optužbi ljudi koji su praktički zajedno stvorili Agrokor i sada ga zajedno ruše ili sudjeluju u rušenjem. Predlažem da hrvatska vlada povuče lex Agrokor, da se napravi vrlo jednostavno revizija onih koji su najviše oštećeni u toj cijeloj krizi, a to su mali dobavljači, da država njima direktno iz proračuna isplati sredstva kako ne bi propali, a da ostatak te ogromne, velike, napuhane hrvatske privatizacijske sramote prepusti tržištu i neće se ništa drastično niti značajno dogoditi. I da sa tom pričom završimo, da pustimo državnom odvjetništvu i institucijama da rade svoj posao ukoliko ga žele odraditi. Osvrnuo bi se i na obiteljski zakon oko čega je bilo riječi jučer. Mislim da je u pravu gospodin Plenković kad kaže da nije znao, da nije vidio, jer mislim da je čovjek dovoljno svjestan da takva glupost, da je obitelj može biti samo ukoliko je djeca unutar obitelji, ne može proći. Ali molim gospodina Plenkovića da onda malo bolje drugi puta razmisli o svojim suradnicima, jer očito je izabrao tim ljudi s kojima ne komunicira, kojima ne vjeruje i kojima rade ovakve gluposti ili rade gluposti njemu i vladajućoj stranci i vladajućim privjescima, ali isto tako štetu u medijskom prostoru, jer se jedna potencijalno dobra priča oko jačanja hrvatske obitelji na ovaj način kompromitira. I na kraju poruka za hrvatske licemjerne ultradesničare kojima je svaka druga riječ i svaka druga rasprava udba, predlažem im da u ovom visokom tijelu pokrenu proceduru promjene hrvatskog imena hrvatskog grada Udbina, jer taj grad previše podsjeća na mračnu, takozvanu crnu komunističku prošlost, pa neka se grad u buduće zove Sudbina. Hvala lijepa.